Ekipa, jeste li spremni? Idemo u lov na oblike! 1, 2, 3, gledaj sad! Pogledaj krug, on se vrti u krug kao kotač na autu, on je naš drug. Javi kvadrat, 4 strane ima, kao prozor na kući, maše nam svima. Likovi i tijela, to je igra cijela. Svijet je pun oblika, šarena i bijela. Krug i kvadrat, kugla i kocka, sva se djeca vrte i svako zaskocka. Svijet oblika, to smo mi. Učimo i 1, 2 i 3. Kad krug se napuše, od kugla postaje kao lopta za nogomet, nikad ne staje. A kvadrat kad naraste, on postaje kocka, kao kutija s igračkama, baš je super točka. Likovi i tijela, to je igra cijela. Svijet je pun oblika, šarena i bijela. Krug i kvadrat, kugla i kocka, sva se djeca vrte i svatko zaskocka. Svijet oblika, to smo mi. Učimo i 1, 2 i 3. Trokut viče i ja sam tu, kao kapa na glavi u najljepšem snu. Valjak se kotrlja, bježi nam niz brijeg, idemo za njim, pada snijeg. Krug, kvadrat, kugla, kocka, plešemo, skačemo, učimo svi, najbolji su oblici.